A gost dnevnika je Ranko Ostojić, bivši ministar unutarnjih poslova, ali i ravnatelj policije početkom 2000-ih. Gospodine Ostojiću, dobrodošli u dnevnik. Dobro večer vama, vašim gledateljima. Gospodine Ostojiću, krenimo s onim o čemu se posljednjih dana stalno govori. Je li Dolački vaš kadar? Svi policajci koji su imenovani u tijeku mog mandata se mogu nazvati mojim kadrom. Je li znači, on bio vaša osoba su riješili povjerenja? Slučaj i oni koji su bili znači u to vrijeme. Je li on bio vaša osoba od povjerenja? Policijski službenik dobija svoje mjesto u sustavu na način da ga imenuje povjerenstvo, jer ministar je osoba koja predlaže samo glavnog ravnatelja policije i daje suglasnost kod imenovanja 20 načelnika policijske uprave. On se nalazio na mjestu, znači javio se na natječaj, na mjestu načelnika odjela organiziranog kriminaliteta u policijskoj upravi Zagrebačkoj. Na tom istom mjestu je bio vrijeme kad ja nisam bio niti u policiji. 99. godine je bio donačelnik, da budem precizan. A ako bi tako išli gledati, onda je kadar i gospodina Karamarka i svih onih prije toga. Prema tome, mislim da na taj način nije pošteno to govoriti. Treba imati povjerenje policijske službenike da su spremni raditi svoj posao, ali jednako tako kao i u stotine slučajeva za vrijeme mog mandata, ne možete stavljati ruku u vatru za nekoga. Biste li za njega stavili ruku u vatru? Ja vam moram reći da svakom policijskom službeniku dok zakonito radi svoj posao, apsolutno stoji iza zakonitog rada. Ali kao što je to bilo u slučaju i načelnika policijske uprave gospodina Topalovića koji je osuđen, Jurkovića iz Ličko-senjske, ljudi koji su prodavali najbolje, najvažnije dokumente policije koji su sad na suđenjima, to su stvari za kojih nisam stao. Prema tome kao ministar sam se trudio da svaki kukulj unutar ministarstva unutarnjih poslova bude maknut, ali to mora biti napravljeno uz dokaze. Što kažete na ovakav rasplet policijske istrage u Heinzlovoj? Ona na neki način bio očekivan, jer odmah prvog dana je već rečeno, odnosno suspendiranje gospodin Dolački, ali je činjenica sljedeća, to je da i čuli ste iz ovih priloga ovdje, sve se to skupa ide s onom varijantom gdje ima dima, ima i vatre, međutim kad ima puno dima onda je pitanje da li vatra uopće postoji. Prema tome ja bi u ovom trenutku ostao suzdržan, nikad nisam komentirao istrage. Nadam se da pravna država može funkcionirati samo na način ukoliko se uz čvrste dokaze optuži nekoga za ovako kazneno djelo. U ovom trenutku je jasno vidljivo da tih dokaza u ovom trenutku nema. Ali vidit ćemo, ja ne mogu govoriti nešto što ne znam, odnosno nisam upoznat s detaljima istrage što je logično, ali je šteta što izgleda s detaljima nisu upoznati ni odvjetnici. Je li moguće da je sve ovo netko smjestio Dolačkom? Ja mislim da ako se govori o smještanju, da je naravno mogu svaki scenarij, pogotovo što je prije toga ista ekipa, znači vođena od Dolačkoga, riješila 630 miliona kuna pranja novca u zlatu. To su jaki motivi, narkokarteli iz Južne Amerike. Prema tome oni imaju jak motiv da eventualno sudjeluju, ali ne Dolačkom namještanje, ovo je namještaljka policiji. Evo, HDZ-u prozivaju kolege policijski iz vlade. HDZ proziva svoje kolege iz vlade, Orepića i Petrova, da su suodgovorni za ovu pljačku. A to je standardno. Znači, HDZ u ovom trenutku jako je frustriran što nema kontrolu nad represivnim aparatom. Naime, oni ulaze unutar stranačke izbore. Probajte zamisliti kako je Karamarku i njima bez da imaju kontrolu nad policijom i nad tajnom službom, a ulaze unutar stranačke izbore. To je nešto što je za njih nedopustivo i iz tog razloga stalno i napadaju ministra Orepića koji je pod teškim pritiskom, ne samo on, nego i svi oni koji u ovom trenutku treba raditi u sustavu. To je obezglavljeni sustav koji pod pritiskom ne samo što je policija, već i sigurnosno-obavještajna agencija u velikim problemima. Što je sa SOA-om? Evo odmah pitanje. Šef SOA i dalje, Dragan Lozančić, predsjednica premijera su vam skoro prije mjesec dana poslali prijedlog da to bude Dragan Markić. Kako je to moguće? Ne, prije tri mjeseca je priča počela. Zapravo je poslana poruka 27. siječnja da Dragan Lozančić više nije šef sigurnosno-obavještajne agencije. Prema tome, taj čovjek je izgubio autoritet. U ovom trenutku treba reći da, naravno, s njegove pozicije ne želi otići sa toga mjesta, ne želi dati ostavku jer je optužen da je prekršio zakon. Mi smo inzistirali na tome da se kaže gdje je prekršio zakon i temeljem članka 66 Zakona o sigurnosno-obavještajnom sustavu mora se napisati rješenje i moraju se navesti razlozi zašto
gospodina Markića se predlaže za novoga, a smjenjuje prijevremeno gospodina Lozančića. Bez toga nema mišljenja Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Ukoliko žele, u HDZ-u, ali ja se ne bih htio miješati u njihove interne ove unutarstranačke probleme, oni mogu, ako hoće, sazvati Odbor za unutarnju politiku, imaju trećinu glasova, predsjednik Sabora će biti u prilici da sazove odbor, mogu dati mišljenje, ali to je suprotno zakonu. Dobro, što oni sad moraju napraviti da se postavi novi šef SOA-e? Moraju napraviti sljedeće. Supotpisati gospodin Orešković i predsjednica, razrješenje gospodina Lozančića, obrazloži zašto ga razrješuju, to je jedna mogućnost, ili, sad ću navodnike to reći, prisili gospodina Lozančića da da ostavku. To je nešto što je logično. Nakon toga odbor može donijeti odluku o tome, dati svoje mišljenje koje ne obvezuje ni predsjednicu ni premijera, i oni mogu onda imenovati gospodina Danijela Markića, kao što su već to i predložili, za novog šefa Sigurnosno-obavještajne agencije. Ali treba reći da već mjesecima mi nemamo zapravo pravo vodstvo SOA-e, jer probajte vi raditi u takvim uvjetima u kojima je jasno rečeno da ste slobodan čovjek, bez ikakvih argumenata optuženi da niste poštovali zakon. I u toj situaciji ja mislim da je to potpuno suprotno nacionalnim interesima, odnosno interesima nacionalne sigurnosti. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku Nove TV.